A kontinuitet dobrih rezultata ostvaruju i naši Hrvaći. Na nedavno održanom europskom prvenstvu u Gruziji naši su dečki osvojili 2 medalje, brončane, a to su zaslužili Nenad Žugaj i Božo Starčević. Naša ekipa popričala je s njima. Na europskom prvenstvu u Gruziji naši Hrvaći Nenad Žugaj i Božo Starčević ostvarili su izvanredan uspjeh. Osvojili su bronce u svojim kategorijama. Starčeviću je to uspjelo u kategoriji do 74 kg, a Žugaj u kategoriji do 84. Ovo je moj najbolji rezultat na prvenstvima Europe. Dojmovi su stvarno fenomenalni. Zadovoljan sam. Ispunilo se ono što sam očekivao. Od 5 borbi 4 sam pobjedio, 1 sam izgubio u tom polufinalu. Sveukupni dojam je da sam prezadovoljan. Zna se da se vrednuje u ovom sportu europska, svjetska ili olimpijska medalja. Ovo je europska medalja. Još 3 ljudi uz mene su ih osvojili od samostalnosti države. To je 2 Žugaja i Sokol. Tako da ušao sam u to društvo. Po prvi puta hrvatska reprezentacija vratila se s velikih natjecanja s 2 medalje u paketu. Ovim povijesnim uspjehom naši su Hrvaći na najljepši način razveselili sve poklonike ovog sporta u Hrvatskoj. To je znak da hrvatsko hrvanje se podiže, raste. Evo uz mene brata, tu je i Sokol, Starčević, Etlinger, Janečić i stvarno imamo jednu zavidnu reprezentaciju. Naše očekivanja su bila jedan plasma između 1. i 5. mjesta. A eto, došli smo sa 2 medalje. Prvi je medalju osvojio 23-godišnji Božo Starčević, koji je na fenomenalan način zamijenio ozlijeđenog Nevena Žugaja. Na sreću imamo stvarno dobrog predstavnika. To je Božo Starčević koji je opravdao svoj nastup i osvojio broncu na tom prvenstvu Europe. Trener je to odlučio. Na njemu je bila odluka, naravno, i ja sam dočekao spremno tu njegovu odluku, trenirao sam i uzeo sam broncu. Donio sam odluku da će na prvenstvo ići Božo Starčević, iako je prema kriterijima naše struke Neven bio taj koji je trebao ići na prvenstvo. Ne sumnjajući da bi se Neven možda mogao, ne sumnjajući da bi se mogao oporaviti do samog natjecanja, nisam želio riskirati. Na putu do bronce u prvoj borbi naš mladi Hrvač rutinirano je porazio srbijanskog reprezentativca Nemeša. U osmini finala pobjedio ga je domaći predstavnik, jaki Gruzijac Datunašvili, inače 7. na olimpijskim igrama. No kako je Gruzijac dogurao do finala, sistemom repasaže Starčević je dobio priliku za popravni ispit i sjajno je iskoristio. Nakon izgubljene borbe čekao sam da li će moj protivnik kojem je pobjedio Gruzijac ući u finale. Ušao je u finale, pobjedio je Njemca i time se meni otvorio put za broncu. U prvoj repasažnoj borbi naš predstavnik borio se s Mađarom Korpasijem i pobjedio ga. Nakon toga slijedila je borba za 3. mjesto. Protivnik je bio njemački predstavnik Eisel. Pritisak u borbi za prvu broncu na velikom natjecanju bio je velik, no Božo je to iznenađujuće dobro izdržao. Bilo mi je pritiska i treme zato što malo prilika dobijete. Bio sam prije borbe jako iscrpljen. U slačionici sam se koncentrirao, razmišljao koliko mi je to bitno i smogao sam snage i u borbi dosta glatko pobjedio. Ostvario sam svoj neki dječački san, sad trebamo vidjeti dalje. Prva medalja je osvojena. Iskusnijeg i starijeg olimpica Nenada Žugaja čekao je nešto teži ždrijeb u njegovoj kategoriji. Nakon što je u kvalifikacijama pobjedio Slovaka Henca, u osmini finala svladao je Turčina Čebija. 3. pobjedu ostvario je u četvrtfinalu protiv neugodnog Ukrajinca Belenjuka, a u polufinalu čekao ga je olimpijski, svjetski i višestruki europski prvak Rus Aleksej Mišin i pobjedio ga. Šta reći o tom čovjeku, živuća legenda, znači bivši olimpijski pobjednik, prvak svijeta, prvak Europe i ovogodišnji prvak Europe. Nažalost, evo, izgubio sam, kak sam ja pobjedio rutinirano u prvoj borbi, tak sam sad izgubio. Nakon Mišina Nenada Žugaja za borbu do bronce čekao je Azerbajdžanac Tamašebi, nad kojim je slavio. Hrvatska ima 2 bronce. Pobjedio sam 2-1 u rundama, gdje sam prvu rundu izgubio. Zadnju rundu sam uspješno napravio bod i sa tim bodom iz stojke sam pobjedio. U drugoj rundi druga runda je bila malo kritičnija, gdje sam trebao napraviti bod iz partera kako bi uopće ostao u igri za tu 3. rundu. Zadnjih 15 sekundi sam to uspio, tako da uvijek je slatko onak na kraju.
Od ostalih naših predstavnika na ovom natjecanju Marko Koščević i Dominik Etlinger zauzeli su 12. mjesto, a Tonimir Sokol 13. Naša reprezentacija osvojila je ukupno 11. mjesto u konkurenciji 33 zemlje. Pred našim Hrvaćima novi su izazovi i pripreme. 2 su velika cilja: Mediteranske igre u lipnju u Turskoj te svjetsko prvenstvo u rujnu u Budimpešti. Što se tiče natjecanja, naravno da je to sad mediteranske igre, ali najvažnije je biti spreman, odnosno fit i full spreman u 9. mjesecu na prvenstvu svijeta u Budimpešti i nadam se da će to tako biti, samo da bude zdravlje. A bilo bi lijepo nastupiti na svjetskom prvenstvu. Po prvi put.